što smo svjedočili velikom debaklu unutar Europske unije po pitanju nabave cjepiva i nakon što se potvrdila neravnopravnost unutar Europske unije, a nakon što je Hrvatska posebice zbog promašaja svojeg vodstva završila kao treća najgora u Europi, pa se do ljeta procjenjuje da ćemo imati samo 26% cijepljenih, a do sada imamo samo 7,1% cijepljenih. Smatramo da treba istaknuti neke važne stvari kako bismo ovu krizu uspjeli prevladati. Ono osnovno što smo iz ovoga naučili je stvaran položaj Hrvatske unutar Europske unije, koja unatoč mazanju ocija javnosti nalazi se na njezinom začelju. Ono što zahtijevamo je izvješće o stvarnim rezultatima Plenkovićeva prošlotjednog sastanka u Briselu. Podsjetit ćemo da se Plenković sastao u Briselu radi ubrzavanja distribucije cjepiva i inzistiranja Hrvatske da se isporuče doze koje su ugovorene. Međutim, nakon tog sastanka, koji se prema njegovom izvješću odigrao uspješno, premijer Plenković ipak se pridružuje austrijskoj inicijativi i potpisuje pismo u kojem moli predstavnike Europske unije da ponovo preispitaju distribuciju cjepiva unutar Europske unije. Ako se tek nekoliko dana ranije Plenković našao s čelnicima Europske unije, što su oni tamo razgovarali i kakvi su rezultati toga sastanka kada tek nekoliko dana nakon njega on je primoran pisati pismo tim istim čelnicima s kojima je boravio i ponovo inzistirati na redistribuciji cjepiva unutar Europske unije. Tražimo i zauzimanje stava i ispravno adresiranje problema. Naime, nisu krive farmaceutske kompanije, nego države članice koje su se dogovarale mimo zajedničkog dogovora. U pismu koje je premijer Plenković potpisao, kaže se da se proteklih dana otkrilo da suprotno zaključku isporuke doza od strane farmaceutskih kompanija pojedinim članicama Europske unije ne idu jednakomjerno i ne slijede spomenuti princip. To bi pretpostavljalo da su farmaceutske kompanije odlučile kojim zemljama žele dodijeliti više cjepiva, a kojim zemljama žele dodijeliti manje cjepiva. No, situacija je obrnuta. Situacija je takva da su se pojedine zemlje Europske unije dogovorile o tome da imaju prioritet u distribuciji cjepiva i da su se dogovarale mimo zajedničkog dogovora unutar Europske unije. Da bi se taj problem uopće počeo rješavati, prvo ga treba ispravno adresirati. Tražimo i reviziju i otkrivanje barem nekih detalja ugovora. Pitanje je mogu li se otkazati viškovi naručenog cjepiva koji neće stići na vrijeme. Sada ću podsjetiti, već smo na 8,7 milijuna doza cjepiva, ili ćemo, ako oni stignu jednom kada to bude nepotrebno, gomilati medicinski otpad. Ukoliko sada krenemo prema naručivanju cjepiva od Rusije ili od Kine, što ćemo s onim dozama koje su također već naručene, a koje nisu stigle na vrijeme od drugih proizvođača cjepiva koji kasne s isporukom? Hoćemo li mi plaćati penalizaciju zbog njihove neisporuke na vrijeme? Ono što je naša osnovna politička poruka u ovom teškom trenutku gdje vidimo da pojedine županije postupaju na svoju ruku što se tiče cijepljenja AstraZenecom, vrijeme je za konkretan politički stav. Sljedeći primjere drugih europskih zemalja, duge europske tradicije i uvažavajući zabrinutost hrvatskih građana, koja je potencirana time da se nalazimo na samom začelju Europske unije po pitanju cijepljenja, što pokazuje nepovjerenje naših građana prema mogućnosti kvalitetnog nošenja s krizom sadašnje vlasti i njihovu nemogućnost da nabave cjepivo na vrijeme, tražimo da se privremeno obustavi cijepljenje AstraZenecom dok se ne utvrde sve okolnosti vezane uz pojavu krvnih ugrušaka nakon cijepljenja. Zašto se u Hrvatskoj i dalje cijepi AstraZenecom ako su rezultati istrage najavljeni tek za četvrtak? Ako su druge zemlje Europske unije, dugih i velikih demokracija, odlučile da će privremeno obustaviti cijepljenje AstraZenecom, ako dolazi do nepovjerenja građana na terenu koji odbijaju cijepljenje AstraZenecom i ako sada već imamo
imamo situaciju neravnopravnosti i unutar same Hrvatske, gdje pojedine županije odbijaju nastaviti cijepljenje AstraZenecom dok ne dođe konačni pravorijek znanstvenih institucija, postavlja se pitanje što hrvatsko vodstvo još uvijek čeka. Možemo li jednom i mi biti oprezni? Ili moramo čekati nekakve radikalnije nuspojave da bismo ponovo posljednji reagirali? Ono što tražimo, a što još uvijek ne postoji unutar protokola cijepljenja, je jasno uspostavljen sustav trijaže i prioritetnosti cijepljenja ovisno o vrsti cjepiva koja se može dobiti. Naime, i na našem tržištu trenutno je prisutno nekoliko različitih vrsta cjepiva, različite učinkovitosti i različite učinkovitosti ovisno o dobnoj skupini. Zbog svega navedenoga ne može se dozvoliti da teret odlučivanja koje cjepivo dati kome padne na leđa liječnika koji trenutno cijepe. Ne postoje jasni protokoli kome dati Pfizer, a kome dati AstraZeneca. Navedeno je također i područje koje je pogodno za različite malverzacije, jer onda liječnici sami mogu odlučivati o prioritetima i o tome kome će dati koje cjepivo. Zbog svega, a imajući u vidu i prethodnu situaciju cijepljenja preko veze, tražimo da se uspostavi jasan protokol na kojem će se odlučiti koga će se cijepiti kojim cjepivom, ovisno o trenutnoj količini cjepiva različitih proizvođača koja je dostupna. Također tražimo i snažniji angažman liječnika obiteljske medicine u informiranju posebno ugroženih skupina građana koji možda neće biti u stanju sami pristupiti telefonu ili internetu da bi se prijavili za cijepljenje. Ono što tražimo na razini Europske unije i s čime ću završiti je da se uspostave jasna znanstvena pravila oko toga što je sve potrebno za ulazak u određenu zemlju, odnosno prelazak granice. Mi trenutno imamo situaciju da se u Sloveniju može ući sa potvrdom starom 6 mjeseci ukoliko ste preboljeli koronavirus. Jednako tako u Sloveniju se može ući ukoliko imate potvrdu o tome da ste cijepljeni. Hrvatski sustav uopće ne poznaje kategoriju cijepljenih kao onu koja ima dostupnost ulaska u Hrvatsku bez prolaska kroz testiranje. Jednako tako, hrvatski sustav prepoznaje potvrdu koja vrijedi samo 3 mjeseca nakon što ste preboljeli koronu. Ako postoji jedna znanost i ako postoji jedan virus, onda tražimo da se na zajedničkom prostoru Europske unije ustanove jedinstveni kriteriji oko prelaska granice, tako da ne bi bilo diskriminacije unutar Europske unije pojedinih zemalja članica. Dobar dan. Ja ću se više zadržati na političkom aspektu ovoga svega što se događa i koje zaključke možemo izvući. Iako je sve teže u ovoj situaciji razlučiti politiku od onoga što se kolokvijalno naziva strukom, jer svjedočimo nečemu što je medikalizacija politike i politizacija epidemiologije. No još jednom smo vidjeli na ovom primjeru pandemije i postupanja u pandemiji kako smo svoju sudbinu prepustili u ruke podkapacitiranih europskih birokrata i njihovih domaćih poslušnika. Nije to prvi put. Sjetite se kako Europska unija de facto se raspala u jedinstvenoj politici u situaciji ekonomske krize, migrantske krize, a evo sada vidimo i debakla u nabavi cjepiva. Da Unija, koja je ekonomski najsnažnija organizacija zemalja na svijetu, gleda u leđa jednoj Srbiji. Neću ni spominjati Veliku Britaniju ili Izrael ili Sjedinjene Američke Države. Osim tog debakla u nabavi cjepiva, još jednom svjedočimo neravnopravnosti unutar same Europske unije. Morali smo dočekati austrijskog kancelara Kurca da to javno priopći da je Nizozemska dobila 2 puta više cjepiva po glavi stanovnika od Hrvatske. Tek nakon što je Kurz to rekao i Andrej Plenković se onda sramežljivo priključio toj prosvjedničkoj ekipi. Kako sada stvari stoje, Andrej Plenković će ostati posljednji na braniku AstraZeneca i njenog cjepiva. Iz sata u sat doslovice povećava se broj zemalja koje su privremeno obustavile cijepljenje tim cjepivom. Zadnji podatak kojeg imam prije ove tiskovne je da je to 14 zemalja Europske unije, dakle već više od pola. Što Hrvatska čeka?
pogotovo u situaciji kada je količina nabavljenih cjepiva i dnevni obuhvat cijepljenja AstraZenecom tako mali, da to ako ćemo pričekati barem do četvrtka ili koji dan duže, ni u čemu bitno neće utjecati na epidemiološko stanje u Hrvatskoj. Zašto Andrej Plenković toliko žustro stoji na braniku i AstraZeneca i onih naputaka koje daje Svjetska zdravstvena organizacija ili EMA, Europska agencija za lijekove, a nacionalne države unutar EU, uključujući one najveće, Njemačku, Francusku, Italiju, postupaju drugačije. Dakle, na ovom primjeru vidimo temeljne političke probleme EU koji se događaju već godinama i koji će je politički obilježiti sljedećih godina. Nakon svega ovoga što se događa, ponovit ću, 14 zemalja koje su privremeno obustavile cijepljenje AstraZenecom, Andrej Plenković je isključivi krivac za sve ono što se može dogoditi sljedećih dana, ne daj Bože, težih nuspojava cijepljenja tim cijepio. Dakle, pozivamo još jedno da se privremeno obustavi cijepljenje AstraZenecom u Hrvatskoj dok se stvar ne raščisti na razini Europske unije i ne čujemo u četvrtak što o tome ima reći Europska agencija za lijekove.